A hoće li sve te plaće stići do Uskrsa, od danas ovisi o vladinom povjereniku Tonju Ramljaku, a iza njega i cijele ove operacije Lex Agrokor stoji potpredsjednica vlade Martina Dalić. Gospođo Dalić, dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Za početak, dakle, ko upravlja Agrokorom, Toni Ramljak ili Toni Alvarez? Ante Ramljak. Dobro, ali gospodin Alvarez očito ostaje u Agrokoru kao vodiće restrukturiranje, bit će savjetnik Ramljaku ili što? Što se tiče gospodina Alvareza, odnosno firme Alvarez i Marsal, gospodin Ramljak je danas kazao da će se u vrlo kratkom roku u stvari provesti jedno malo natjecanje, poziv prema svim najznačajnijim svjetskim tvrtkama u restrukturiranju i temeljem njihovih ponuda izabraće se tijekom ovog tjedna tvrtka koja će biti savjetnik za restrukturiranje. Dobro, ali nije li logično da to odmah ostane Alvarez i Marsal, s obzirom su već tamo Agrokoru mjesec, dva dana, već su skenirali bilance, već znaju nešto više od nekoga ko tek dolazi sutra u predstavu? Pa teško je sad u ovom trenutku to reći, zbog toga što naravno treba vidjeti koje i ali kakve ugovore banke izrazili interes da gospodin Alvarez ostane, koje kakve uopće ugovore ima postojeći savjetnik, o čemu se tu radi. Međutim, ono što je nama važno je da se proces izvanredne uprave odvija po zakonu, a zakon propisuje da izvanredni povjerenik ima savjetnika za restrukturiranje i taj savjetnik mora biti tvrtka svjetskoga glasa, mora imati svjetske reference i naravno mora raditi za korist efikasnosti cijeloga procesa i pod vodstvom izvanrednog povjerenika. Prioritet je sad ovih 150 milijuna eura koji smo čuli da su bankari obećali. Ima li kakvog jamstva da će taj novac u iduća, ne znam, dan, dva, doista doći Agrokor ako su već u pitanju plaće koje moraju biti barem za Uskrs, prije Uskrsa? Pa mi smo danas imali sastanak sa bankama. Bankari su i javno potvrdili svoju namjeru i spremnost da financiraju ove likvidonosne potrebe ovoga tjedna do 150 milijuna eura. Dostavili su uvjete tijekom popodneva i večeri. Ti su uvjeti razgovarani i pregovarani između povjerenika i banaka. I ja u stvari očekujem da sutra ujutro imamo te uvjete dogovorene i da proces dobivanja toga kredita koji će onda omogućiti i saniranje likvidonosnih problema, naravno isplatu plaća, bude dovršen sutra. Ali govorilo se prošli tjedan da je u pitanju 500 do 600 milijuna eura koje su banke spremne dati. Kako je to sad palo na 150? Pa ako i sami pogledate ono što se zbivalo tijekom proteklih dana, svašta se je govorilo. Posebno su glasni bili oni koji su imali ili nedostatak informacija ili su cijelu tu situaciju u stvari koristili za svoje promotivne svrhe. Mislim da se u tome segmentu posebno istakao SDP, čiji su komentari i pristup o ovome problemu apsolutno ispod razine SDP-a i stranke koja je ovu zemlju vodila u dva mandata. Dobro, tako se da politiku. Ja mislim da ovo što smo danas čuli i ovaj aktivnosti koje se zbivaju na dogovaranju iznosa koji će se koristiti za ove likvidonosne potrebe jesu ozbiljne i vjerodostojne. Da, ali dobavljači su sami rekli da neće isporučivati robu dok im se ne isplati 25% starog duga. Ovih 150 milijuna nije ni blizu dovoljno. Najvažniji prvi zadatak izvanrednog povjerenika je dogovoriti prioritete u isplati postojećega duga i naravno osigurati redovita plaćanja za svu novo isporučenu robu u skladu sa zakonskim uvjetima. Da sad još u pitanju, znači dobra vjera dobavljači, nastavljaju s isporukom premda? Pa upravo ovo što smo danas radili, sastanke koje smo danas imali, sve što je povjerenik radio tijekom ostatka dana, bilo je usmjereno na izgradnji ponovnog povjerenja između dobavljača, između kompanije, a stav vlade u tom je pogledu vrlo jasan. Glavni prioritet u isplati dosadašnjih dospjelih tražbina su mali proizvođači, mali poljoprivrednici i naravno dogovor sa svim ostalima o dinamici i redoslijedu isplate dospjelih potraživanja. Dobro, ali što ako bankarski konzorci možda u drugoj fazi kada će trebati puno novca odustane od financiranja, je li država ima neku rezervnu varijantu, je li država spremna sama financirati te potrebe?
Ono što smo ponavljali prethodnih dana, ono što ističemo i danas, cjelokupni proces izvanredne uprave, struktura zakona je takva da taj proces porezne obveznike neće koštati. Što se financijera tiče, već danas ima i drugih zainteresiranih koji su voljni financirati poslovanje Agrokora. Prema tome, informacije koje smo primili od banaka danas javno su ponovljene. Ponavljam, očekujem da to bude i ispunjeno, a sve ostale korake bit će naravno i doneseni na vrijeme i učinjeni. U cijeloj priči ispao je problem tih mjenica koje male banke i faktoring kuće ispostavljaju na naplatu dobavljačima. One su golem uteg. Je li tu posebno dogovor za sada? Oni kažu da tu dogovora s malim bankama nema. Tema mjenica bila je danas značajna tema i na sastanku sa dobavljačima i na sastanku sa bankama. Nemaju svi dobavljači mjenice, to je potrebno razumjeti. Mjenice ima jedan ograničen broj dobavljača, ali značajnih dobavljača. Stav je vlade da dugove po mjenicama u konačnici treba platiti onaj gdje su ti dugovi nastali, a to je Agrokor. I upravo zbog toga povjerenik je preuzeo zadatak i danas je već počeo razgovore pojedinačne sa pojedinim dobavljačima i bankama kako bi se u stvari strukturirao optimalan način otplate tih dugova koji neće i ne smiju pasti na teret dobavljača. Vi ste jednom priliku rekli da su mjenice odgovornost HNB-a. Guverner Vujčić mi odgovorio da mjenice nemaju veze s HNB-om. To je poslovni odnos dva poslovna subjekta i HNB za to nije nadležan. Ja mislim da ova situacija i ovi financijski problemi koje vidimo u Agrokoru, visina duga pokazuje da u cjelokupnom ovom razdoblju je sa jedne strane došlo i do nedovoljno kvalitetne ocjene rizičnosti poslovanja na strani onih koji su Agrokoru odobravali kredite, ali isto tako mislim da ovo otkriva i određene slabosti na razini i dijelu naših regulatornih institucija. Mislim da je ova situacija s Agrokorom, struktura financiranja također prilika da i regulatorne institucije i Narodna banka i HANFA osnaže svoje aktivnosti, osnaže, znači, smatrate da je to bilo propust. Kad smo kod te odgovornosti, sad se iščekuje revizorsko mišljenje za 2016. Ukoliko se ono pokaže negativno, hoće li država potegnuti kazneno materijalni proces protiv bivše uprave, odnosno Ivice Todorića? Moj posao nije potezanje kaznene odgovornosti. Kompanija će imati revizorsko izvješće, sve institucije u tome lancu postupat će u skladu sa svojim ovlastima, a što se tiče pitanja kaznene odgovornosti, mislim da u javnom prostoru ima i previše onih koji o tome govore. Dobro, ali imate li vi neku ideju kako bi trebao za 6 mjeseci ovaj postupak izgledati? Treba li Agrokor privatizirati? Kom su mogući vlasnici pojedinih kompanija, ako već sam Agrokor je onako koncern, ali bitne su kompanije? Pred Agrokorom je i poslovno, i organizacijsko, i financijsko, i na kraju konca vlasničko restrukturiranje. Kako će to na kraju izgledati u ovom trenutku je prerano govoriti, nije moguće znati. Ovisit će o postupku sklapanja nagodbe, a upravo to sklapanje nagodbe je i glavni cilj izvanredne uprave. Dobro, ako sve završi sretno i dobro, Ivica Todorić se vraća kao vlasnik i preuzima dalje upravljanje firmom. Nije li to pomalo perverzno nepravedno nakon ove cijele drame koje proživljava i vlada i država i dobavljači i svi skupa? Ako otplati više od 5 milijardi eura duga. Prema tome držim da upravo situacija i stanje u koje je zapala kompanija zbog razine zaduženosti i visina tih dugova i način njihovog razrješavanja, način njihove otplate će odgovoriti između ostalog i na pitanje kakva će biti buduća vlasnička struktura, hoće li biti potrebe za novim kapitalom. Sve su to pitanja kojima će se baviti izvanredni povjerenik i na koje će nam odgovor na kraju dati. Lex Agrokor je mnogim pravnicima sporan.
evo, i zbog međunarodnog prava, sada do kraja mjeseca Agrokoru stiže otplata kamata na obveznice od 15 milijuna eura. Vi ste i to s ovim zakonom blokirali, dakle, to su sve međunarodni investitori. Bojite li se tih prvih tužbi koje, evo, na ovom konkretnom primjeru mogu doći na vladu? Koja je preuzela odgovornost za ovo? Proces izvanredne uprave ima karakter predstečajne nagodbe. Agrokor je protekla dva tjedna bio blokiran. Razina njegove zaduženosti pokazuje, kao što je i sama uprava kompanije potvrdila, podnoseći u petak zahtjev za ovim postupkom, da je sustav Agrokora bio suočen sa stečajnim, odnosno predstečajnim razlozima. Mislim, to će strani investitori važiti. Ovaj je zakon instrument da se proces restrukturiranja Agrokora odvije na koliko toliko uređen način, na način koji čuva stabilnost hrvatske ekonomije. U suprotnom, mi bismo danas bili suočeni sa nekoliko desetaka, gotovo 70 stečajeva koji bi se vodili na različitim sudovima, koji bi u stvari značili teške negativne posljedice za hrvatsku ekonomiju. Gospođo Dalić, za kraj samo, jeste li se zahvalili gospodinu Todoriću što vam je prepustio Agrokor, ono svom pismo od petka? Mi smo danas obavili primopredaju sa upravom Agrokora na čelu sa Ivicom Todorićem. Razgovor je bio konstruktivan. Uprava Agrokora je predala gospodinu Ramljaku i određene dokumente kako bi jednostavnije i lakše započeo svoj posao. Ali niste se zahvalili. I ono što je danas ovdje pred nama je rad gospodina Ramljaka na primarno prvo razrješavanju krize likvidnosti, a zatim na stabiliziranju poslovanja i vraćanju poslovanja Agrokora u jednu normalu, što će naravno imati i pozitivne posljedice na sve Agrokorove partnere. Jako naučeni odgovori. Dobro, gospođo Dalić, hvala lijepo na razgovor. Ne dam se zbuniti. Da, vidim.